Draž, mi te volimo, evo, cijela ekipa tu i raspravljamo o tebi. Draž, legendo. Da si pravi naš i Borise. Evo i Damir govori da je za Srbi to da si zaslužan. Hrvatska evo. Nije sloboda, Hrvatsku moramo osloboditi. Evo. I ovdje naš dragi prijatelj. Nemoj nas od doktora dirati. Pa doktor njega voli, ok. Za Srbije zaslužan. To je uzajamna ljubav, tu nema govora. Šta kažeš za Srbiju, jel? Za Srbije zaslužan Draž, niko nego Draž. Tako je. Miro Bulj odustanak od 2 godine. Miro Bulj izajnik, čuprija! Pozdravljamo te, prijatelj. Pravi iskren prijatelj uvijek ostaje prijatelj. Sljedbenik Ante Starčevića uvijek ostaje sljedbenik Ante Starčevića. Pravaš, pravi pravaš uvijek ostaje pravaš. Ovom prilikom pozdravljam moje prijatelje Jakelića iz Tribunja, Puljiza iz Omiša, Denisa Šešelja i sve cjelokupno njihovo društvo koji mi šalju evo, pozdrave. Pa tako ja njima ovom prilikom šaljem velike pozdrave i želim sve najbolje za Božić i sve najbolje u novoj 2022. godini. Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, to sam rekao milion puta, ako treba reći ću još milion puta. Bez borbe nema slobode. Bog i Hrvati za dom spremni.